Tamo gdje čovjek stupi, tamo nastupi. Krenimo u smjeru razvijanja novih navika. Ljudi i okoliš su nerazdvojivi. Mi kupujemo, trošimo, bacamo i ne znamo što se događa s jednokratnom plastikom. Kokosovi otoci nalaze se u Indijskom oceanu. Tamo živi oko 600 stanovnika. Na tom zemaljskom raju prebrojano je 6 bilijuna komada plastike pristigle iz cijelog svijeta. S tog otoka dr. Jennifer Lowers nam poručuje: Imamo dokaza, nemamo vremena čekati, shvatimo ozbiljnost problema. Ovdje smo mi, ovo je naša osnovna škola. Naša škola ponosna je na naš kartohod. Naši učenici su znatiželjno promatrali svoj zavičaj iz nove perspektive. Pogledajmo zajedno naš okoliš iz ove perspektive. Krenite s nama. Uvećajmo sliku. Što vidiš? Pogledaj bolje. Netko je nama ostavio, a mi nismo ostavili drugome. Navukli smo rukavice. Pazili smo, nismo dirali staklo. U 30 minuta 6 osoba je skupilo na jednom terenu 500 odbačenih predmeta. Trošimo previše. Jesmo li svjesni kamo ide svaki naš obrok? Naša užina. Fino. Sve nam je lijepo zapakirano. Nama trebaju nove navike. Shvati, nemamo vremena, a za usvojiti novu naviku treba oko 3 tjedna. Za početak, operi čašicu. I odloži u koš. Stani, razmisli, u drugi koš. U ovaj, molim te. Čistu plastiku odloži u ovaj koš. Pravo rješenje je smanjiti količinu otpada koju proizvodimo. Ta odgovornost nije na potrošaču, na nama, na djeci, već na proizvođaču, na odraslima. Za postići cilj trebamo korake. Samo zajedno to možemo ostvariti. Pitamo vas! Kada ćete nas početi slušati? Može sad. Ne može. Naš cilj je reciklirati. Sagraditi održivu budućnost. Omogućimo prirodi život bez odbačene plastike, jer šuma živi i diše za nas.